Blagdani su sve bliže, lampice, ukrasi, božićna glazba, zvonca, druženja, ma jedva smo dočekali, a u LaVie fotoatelje u Opatiji pronašli smo pravu božićnu čaroliju. To može značiti samo jedno, započela su blagdanska fotografiranja. I ove godine radimo božićno fotografiranje, evo već niz dugih godina i svake godine se potrudimo napraviti nešto što još nikad nije bilo, što je jako teško, ali evo nešto će poslije Robert reći o tome, a ja mogu evo samo svih pozvati da naprave svoje lijepe božićne uspomene, jer zapravo fotografija je sve što nam ostaje. Fotografiranje je namijenjeno baš svima, od naših četveronožnih kućnih ljubimaca, dječice, pa i nona, nonića i zapravo cijelih obitelji i tko god poželi imati svoju božićnu uspomenu. Tako u Opatiju na jedan magični fotosession možete doći s partnerom, prijateljima, cijelom obitelji, ali i vašim kućnim ljubimcima. A osim fotografija, LaVie nudi različite fotopoklone koji su uvijek posebno vrijedni. Ovogodišnja blagdanska scena u LaVie fotoatelje donijela je svjetlije tonove, a čim zakoračite u studio, zaljubit ćete se na prvi pogled. Nakon što smo dvije godine bili u tamnim tonovima, u tamno-crveno i tamno-zeleno, ove godine smo se odlučili za jedan potpuni zaokret i za ovu kombinaciju bijelog i zlatnog. Za setup je kao i prošlih godina zadužena Kristina iz atelja Lab 9 iz Voloskog. Ona je napravila kompletan dizajn i osmislila kompletnu dekoraciju koju vidite ovdje iza mene. S obzirom da ove godine imamo svjetlu pozadinu, onda ako se želite istaknuti, svakako preporučamo tamnije tonove, znači crvena, klasična božićna boja, jel? Tamno plava, zelena, čak i tamno narančasta, bakrena, to je sve nešto što će se jako lijepo istaknuti na ovoj pozadini, a također naravno i klasično bijelo ili zlatno će savršeno pasat na ovo što vidite iza mene. Tu je i velika zaliha božićnih rekvizita koji će dodatno razveseliti svaki outfit. You can't put it on your sleeve. A kada se u studiju nađu oni najmlađi, što je vrlo često, Viviana i Robi imaju puno trikova kako izmamiti najljepše dječje osmijehe. Zahvaljujući između ostalog i tome što imamo i vlastitu djecu, a i naravno uvijek nađemo, imamo dosta rekvizita, dosta nekakvih veselih artikala koje onda raspolože tu dječicu i uspijemo onda sa svima naravno dobit odlične rezultate. Uvjerili smo se u to iz prve ruke jer smo na fotografiranju naišli na dvije poznate riječke mame. Obožavamo vrijeme Božića, tako da nam je to vrlo bitno. Pogotovo sa djecom, ovo njima pravi doživljaj, a ambijent je uređen krasno. Iskustvo je bilo sjajno. Vivi i Robi su stvarno odradili sjajan posao. Dijete se opustilo, njemu je bilo zbilja zabavno i to će se vidjeti na krajnjim fotkama. Pa jako su nam bitna, pogotovo od kada imamo obitelj, i nastojimo ih što više stvoriti u ovom periodu i što više uživati u zajedničkim trenucima. Odlično, već smo se ovdje fotografirali, tako da uvijek je ugodno bilo. Za božićno fotografiranje potrebna je rezervacija termina, a naši savjet da požurite, jer posebna cijena vrijedi do 1. prosinca. Svoju uspomenu u LaVie fotoateljeu možete osigurati do 21.12. kada ovogodišnja sezona slatkih božićnih fotosessiona završava do nekog drugog Božića. Just one,